Sve vas lijepo pozdravljam na početku konferencije za medije, uoči početka priprema za drugi dio sezone. S nama je drugi Krunoslav Nikolić, to je bilo službeno predstavljanju treneru. Vaša neka uvodna razmišljanja uoči starta trenažnog procesa. Pa evo, prije svega želim svima uspješnu i sretnu novu godinu, odnosno svima nama. Kao što znate, ciljevi su najviši, to je jasno, jednostavno klub i igrači koji su tu su postavili visoke standarde i te standarde treba obraniti. Uvijek je teže nešto obraniti nego nešto napadati. Ove godine imamo i kup gdje smo prošli dalje, tako da imamo ambicije u oba natjecanja. Koliko ste se ovih, a već vaših službenog predstavljanja prošlo 40 dana, koliko ste se uspjeli upoznati s momčadi, sigurno ste pregledali sve utakmice? Pa jesam, pogledao sam sve utakmice. Ono što mogu reći je da je momčad dobra, da je momčad karakteran, što je izuzetno bitno i u radu i ako govorimo o treningu, izuzetno je bitno u utakmicama. Isto tako sam bio u stalnoj komunikaciji sa Sergejom, tako da on je samo potvrdio ono što sam ja vidio. Prijelazni rok uvijek sa sobom donosi određene promjene. Za sada je u lideru prvenstva nema puno standardnih igrača, otišao je samo Niko Janković. Hoće biti kakvih promjena? Da, otišao je Niko Janković je bio standardan igrač prošle godinu dana, dao je jako velik obol uspjesima. Svaki standardan igrač kad ode, jasno da fali. Pokušat ćemo ga nadomjestiti s drugim igračima. Doveli smo Ivančića, kojeg ja poznajem iz Istre, i doveli smo Vukotića iz Dinama, tako da evo, na toj poziciji smo doveli dva igrača. Isto tako, neki igrači više nisu s nama, za koje smo mi procijenili da je bolje za njih da idu negdje dalje igrati, tako da evo, neke male promjene postoje. Da. Pred vama je trener 6 tjedana priprema. Na čemu ćete inzistirati, kakav Zrinski želite na proljeće? Pa ja sam na početku, odnosno prvo predstavljanje, rekao da neće se tu ništa puno mijenjati. Ono što bih ja volio unaprijediti, to je recimo igra ovih mlađih veznih igrača koji ja mislim da mogu dati puno više prema naprijed. Tu prije svega mislim na Linkovića i na Sučića. Recimo, tu ima dosta prostora za napredak. Dosta očekujem isto tako od Juranovića, koji je prošlu godinu bio izuzetno dobar, ove godine tako zbog spleta razno raznih objektivnih okolnosti nije da ono što može, tako da imamo unutarnje rezerve gdje možemo biti i zadržati isti level, ja se nadam i biti i bolji. Kako je vaše trenutno mišljenje o tom premijerligaškom pravilu o zaštićenoj kvoti igrača u 21, dolazi iz HNL-a gdje tog pravila nema, možete se naviknuti na taj sustav? Pa dobro, da, malo je to promjena u odnosu na HNL, ali u HNL-u su zaštićena godišta u drugoj HNL, tako da tu mora igrati 3, ovdje 2 domaća moraju početi, tako da, a mislim, svi imamo iste probleme, svi imamo iste stvari za razmišljati, tako da imamo mladih igrača koji su kvalitetni, tako da neće tu biti problema. Kolege, vaše pitanje, samo redan dignite ruke, molim vas. Trener, spomenuli ste neke odlaske iz ekipe, vidimo danas da tu na prozivci nema Andrije Drlje, nema ni Zubairua, jesu li oni još uvijek u kadru Zrinjskog ili idu iz kluba i hoće li možda biti još nekih odlazaka iz onoga kadra koji je nastupao u prvom dijelu sezona? Pa da, oni vrlo vjerojatno neće biti u kadru za nastavak sezone, za sad odlaske više ne planiramo, ali vidjet ćemo protokom vremena šta će se događati. Ukoliko za nekog dođe zaista ponuda koja se ne može odbiti, a klub procijeni da i s financijske strane bude zadovoljan i da ga možemo nadomjestiti igrački, onda vjerojatno će doći do nekih promjena, odnosno odlazaka, ali za sada nije ništa planirano. A sigurno ste u proteklom razdoblju uspjeli ispratiti ekipu Zrinjskog, no koliko ste uspjeli pratiti možda konkurente u borbi za naslov prvaka Bosne i Hercegovine, prije svega ekipu Širokog Brijega koja se nalazi u ovom trenutku na drugoj poziciji? Pa dobro, Širok je za mene, ako govorimo u proteklih nekoliko sezona, sigurno jedno od najpozitivnije iznenađenje ove polusezone. Moram biti iskren i reći da ih nisam baš pozorno pratio, jer sam bio fokusiran na Zrinjski, na ovaj posao koji je pred nama. Rekli ste da ste se čuli sa trenerom Jakirevićem, da ste stalno bili u kontaktu sa njim. Da li vam je on dao neke konkretne naputke vezano za Zrinjski, za ekipu? Pa kao što sam i rekao,
pričali smo konkretno o svim igračima, tako da ako je meni nešto promaklo o novim utakmica što sam gledao, a mislim da nije, kažem, na istom smo tragu. Sve ono što sam ja pretpostavljao i znao, on je samo to potvrdio. Naravno da u detalje vam ne mogu sad to iznositi, ne bi bilo ni kolegijalno, a ne bi bilo ni mudro. Ok, hvala. Miljenko Đidić, Portal Reporter. Jeste li svjesni i koliko ste svjesni treneru, znači jedne sjenke vašeg prethodnika koji vam je ostavio, znači momčad na prvom mjestu i znači ovi što ste vi rekli sami tih ciljeva što su pred vama. Ipak postoji taj neki vjerojatno i pritisak sve do one, znači ljeta kad vi ćete kasnije normalno raditi onaj drugačije. Ali ovaj sada period pred vama je ipak ono što kažu jedan pritisak. Pa dobro, ja ne doživljam to na pritisak na način da, ne znam, sad je nešto, život u pitanju, ali tako? Ali pritisak je svakodnevni pritisak. Znači, ljudi koji se i ne bave sportom imaju pritisak. I oni koji rade u tvornicama, pa moraju stati u 6, imaju isto tako neki pritisak. Jel tako? Ali ne osjećam ja iskreno neki pritisak. Imaš obavezu, naravno, kad ti ostavi prethodnik momčad na prvoj poziciji, jasno da to treba obraniti. Naravno da to neće biti lako, ali ja se nadam da uz rad, uz ovu kvalitetu koju mi imamo, da ćemo mi to uspjeti. Trenutno rekli ste da ćete cijele pripreme odraditi u Međugorju, kakav je plan što se tiče pripreme, odnosno odigravanja pripremnih utakmica, imate li već neke predviđene protivnike? Pa imamo za sada, neke protivnike imamo, neke još uvijek tražimo. Ali generalno je predviđeno za ovih 6 tjedana 46 treninga, 7 utakmica i 6 slobodnih dana, tako da neke protivnike još tražimo. 21. nemamo protivnika i isto tako 1. 2. tu za ta dva termina još tražimo, a generalno ove druge imamo.